Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijet ljepote HR. Želite li uljepšati svoj dan? Kliknite na svijet ljepote HR. Na frizerskom se festivalu Hairstyle News brand Kene predstavio u nekoliko segmenata, stručnim i look and learn seminarima. Mi smo prezentirali nove proizvode preko dvije akademije, jedna je Stevo akademija i druga je Ideja akademija. Njihovi nastupi su odlični, to su vrhunski stručnjaci, impresivne nove kolekcije, tako da smo mi zapravo jako, jako zadovoljni da radimo sa takvim akademijama. Priča o Kene Hair Cosmetics započela je u Amsterdamu davne 1922. godine, kada je tvrtku utemeljio kemičar Jan Kene. A danas, 93 godine poslije, njihove visokokvalitetne i uvijek trendovske proizvode za kosu upotrebljavaju frizeri i stilisti u više od 60 država diljem svijeta. Jedna od njih je i Hrvatska, na čijem je tržištu Kene prisutan već 24 godine, a tvrtka Kene Adriatic, zastupnik Kene proizvoda za Hrvatsku i regiju, slovi kao jedan od pet najuspješnijih svjetskih distributera. Zahvaljujući upornosti, radu i trudu cjelokupnog tima, 24 godine smo prisutni na tržištu i već duži niz godina smo lideri na profesionalnom tržištu u Hrvatskoj, a i u Bosni i Hercegovini. Osim u 1000 frizerskih salona diljem Lijepe naše, brand Kene prisutan je i u više od 5000 salona regije i u samom je vrhu prodajne ljestvice. Mi smo apsolutno sigurni u svaki proizvod koji se lansira na tržište. Svaki proizvod prolazi dugogodišnje testiranje i ispitivanje u laboratorijima i sasvim sigurno kad je produkt spreman za tržište, mi znamo iza čega stojimo. Spomenimo je kako je prema istraživanju švicarske tvrtke Ice Ritas boja Kene Tinta Color osvojila prestižnu nagradu Best Buy Award Croatia za 2014. i 2015. godinu. Dobili smo i nagradu Best Buy u Hrvatskoj za najbolji odnos cijene i kvalitete naše tinta kolor boje, što smo izuzetno ponosni na to. Mnoštvo ideja i želja za napretkom smjernice su rada vrhunskih stilista i kreativaca pod imenom Idea Akademija, koji su u suradnji s brendom Kene u Rijeci prikazali svoju viziju frizerskih trendova, čime je inspirirana najnovija kolekcija pod nazivom Aqua. Voda kao esencija života, pokret, volumen, bob, lop i linije šišenja koje su diskonektirane, znači da damo taj pokret u potpunosti. Linija vodilja nam je elegantnost ženstvenih pokreta. Koje su boje predstavljene kolekcijom Aqua? Prevladavaju pastelne sa nekakvim naglaskom isijavanja roskastih, bakrenih, papajnih tonova ili tamnih smeđi ljubičastih tonova koji su u kombinaciji sa paintingom, to jest oslikavanjem kao neka mala slika, što se u današnje vrijeme dosta traži. 3D tehnike, 3D efekti na kosi. Priznati ambasador brenda Kene i poslovni partner tvrtke Kene Adriatic, Stevo Pavlović, predstavio je kreativne i komercijalne tehnike šišanja kose na Look and Learn seminaru te kolekciju pod nazivom Neo. Izraz Neo govori o nečemu što je bilo prije, a sad prezentiramo na novi način. Konkretno u ovom primjeru se vraćamo u 80. godine, gdje je vrijeme panka, gdje je vrijeme stepenastih frizura, gdje je vrijeme divljih boja, gdje je vrijeme neke velike promjene i revolucije u frizerskom poslu. I u ovoj je kolekciji naglašena važnost boja. Jedan miks boja koje su tople i hladne, dakle imamo tu jednu dvojnost koja se neprestano između sebe prepliče. Naravno, za uspjeh na tržištu iznimno je važna sinergija kvalitetnih proizvoda i struke. Ukoliko nemaš kvalitetan proizvod, nemaš teoretske šanse odraditi sve svoje zamisli i sve svoje kreativne ideje na kosi. Simbioza između frizerskog posla koji je kreativan, koji je stalno napredan i tog tehničkog dijela gdje mi trebamo ta oruđa da nam to omogućavaju je kod Kenea apsolutno univerzalna i onako kako mora biti. Uspješno poslovanje tvrtke Kene Adriatic nastavlja se i u budućnosti, a sudjelovanje na specijaliziranim festivalima kao što je Hairstyle News neupitno je. Nema sumnje kako je kvaliteta ovih proizvoda ponovno dokazana ovom prigodom na pozornici Riječkog frizerskog festivala. U areni kreativnosti vrhunski frizeri stilisti u suradnji s brendom Kene opravdali su očekivanja prisutnih. To nam je cilj,
naučiti ljude da se koncentriraju i orijentiraju na svoje vlastito iskustvo i da nađu rješenje za bilo koji problem koji nastane na tržištu. Za kraj najavljujemo Look and Learn seminar i radionicu 25. i 26. travnja u prostorijama tvrtke Kena Adriatic, na kojima će frizerski kreativci Idea Akademije kolekcijom Aqua predstaviti nove tehnike šišanja i bojanja. Naša priča o brendu Kene nastavlja se i u sljedećoj emisiji, u kojoj ćemo detaljnije prikazati stručni seminar Idea Akademije i trend kolekciju pod nazivom Aqua, predstavljenu na festivalu Hairstyle News u Rijeci, i upoznati vas s čarobnim kreacijama ovih frizerskih umjetnika.